Ja molim sve nazočne za malo pozornosti samo. Ja molim malo tiše. Evo, s obzirom da 18 sati i 10 minuta predsjednika nema, ja bih vas molio samo da vam prenesem informacije. Znači, jutros me zvao general Lovrić sa zamolbom. Juro, čekaj dok novinari si dođe, ponovit ćeš. Nemoj bez Jarka, Čekaj, Juri, još moj novinar razgovor. Izgleda da dolazi. Tišina! Ajmo tišina! Ajmo dosta! Evo, možemo nastaviti. Jutros me nazvao general Lovrić, razgovarali smo o tome, rekao mi da je predsjednik Republike želju da današnjim susretom. Kako smo mi jučer javno preko medija pozvali predsjednika Republike, znači predsjednika vlade, predsjednika Sabora na okrugli stol koji će se držati u utorak ovdje. Rekao sam da nema problema, ako je predsjednik nakon 4 dana konačno pokazao zainteresiranost za nas, da neka dođe ovdje večeras u 18 sati, znači na okrugli stol ovdje kod nas. Nakon toga je general Lovrić rekao da će vidjeti sa predsjednikom i da će mi se javiti, međutim nije mi se javio. Mi smo očekivali da će predsjednik doći, s obzirom da je prošlo 18 sati, očito da nije predsjednik zainteresiran za ovu populaciju stradalnika Domovinskog rata kao i svih hrvatskih branitelja. Kako smo mi ovdje pripremili ono najbolje što smo imali za predsjednika, ja ću zamoliti sve vas ovdje nazočne kada ovo završimo da se poslužite onda.